Možemo čitati naš tekst za danas. Prva poslanica Solomljanima, drugog poglavlje od 1. do 12. stiha. Pavao je rekao kršćanima u Solomlju: sami doista znate, braćo, da naš dolazak vama nije bio uzaludan, nego stradavši prije i pretrpjevši pogrde u Filipima, kao što znate, odvažili smo se u svome Bogu propovjedati vama Božje evanđelje uz veliku borbu. U istinu, naše bodrenje nije iz zablude, ni iz nečistoće, ni na prijavru, nego kako nas je okušao Bog za dostojnje da nam povjeri evanđelje, tako govorimo. Ne da ljudima ugađamo, nego Bogu koji ispituje naša srca. Jer vam nismo nikada govorili laskavim riječima, kao što znate, niti pod izlikom lakomosti, Bog je svedok, niti tražeći od ljudi slavu, bilo od vas, bilo od drugih, premda smo mogli pokazati svoju vlast kao Kristovi apostoli, bili smo ipak krotki među vama, kao što dolilja njeguje svoju djecu. Tako smo čeznuli za vama da smo bili spremni dati vam ne samo Božje evanđelje, nego i svoj život, jer ste nam omiljeni. Zaiste, spominite se, braćo, našega truda i umora. Noću i danju smo radili da ne budemo na teret ni jednome od vas. Tako smo vam propovjedili Božje evanđelje. Vi ste svedoci i Bog. Kako smo se sveto, pravedno i bezprijekorno vladali prema vama koji vjerujete. Znate kako smo svakoga od vas, kao otac svoju djecu, molili, bodrili i zaklinjali da živite dostojno Boga koji vas je pozvao u svoje kraljevstvo i slavu. Ovo je Božja savršena riječ, svi su rekli. Amen. Ok. Danas mi ćemo vidjeti kako je Pavao, kako se obranio, da? Kako se obranio. Prva stvar, njegov osobni karakter i ponašanje. To je od 1. do 6. stiha. Mislim da neću završiti to danas, ali to je to. Mi ćemo vidjeti Pavlov osobni karakter i ponašanje. I onda, sljedeći put, ćemo vidjeti Pavlova roditeljska briga i suosjećanje. To će biti od 7. do 12. stiha. U ovom tekstu mi vidimo kako se Pavao obranio svoj karakter, svoje ponašanje prema kršćanima tamo u Solonu. Zašto? Well, vi znate kako je Pavao osnovio tu crkvu u Solonu. Vi znate da Pavel i Barnabas su bili u Antiohu, jel? Antiohi. I Pavel i Barnabas su otišli na njihovom prvom misijskom putovanju. I stigli su gdje? U Galaciju.
I Pavao je propovjedao evanđele, osnovao je nekoliko crkva i onda Pavao i Barnabas su se vratili u Antiohu. Okay? I vi znate, neki židovi, lažni učitelji, su počeli potresiti te mlade kršćane tamo u Galaciji. I zbog toga Pavao je napisao svoju prvu poslanicu u sili Duha Svetoga. Ta poslanica se zvala što? Poslanica Galaćanima. Okay? To je bilo Pavao prvi misijski putovanje. Well, nakon nekoliko vremena, Pavao je htio ići na svom drugom misijskom putovanje. Gdje? U Makedoniju. Dobio je viziju da on bi trebao služiti ljudima u Makedoniji. Filipa, Solun i Bereja. I znamo, prije nego da Pavao je počeo svoje drugo misijsko putovanje, imao je prepirka sa Barnabasom. I zbog toga Barnabas nije otišao sa Pavlom, nego Silvanus. Silvan je otišao sa Pavlom. Sila, ok. I onda na putu oni su uzeli Timotej i oni tri su počeli da drugo misijsko putovanje. I na početku, tamo u Makedoniji, stali su u Filipu. Okay? I znate li što se dogodilo? Pavel i Silvan su bili izbačeni gdje? U zatvor. Nakon Filipa otišli su u Solun. I tamo Pavao je propovjedao, osnovao je crkvu kao u Filipu, osnovao je crkvu tamo u Solunu, ali neki ljudi tamo, pogani i čak židovi, su bili protiv Pavla. I zbog toga Pavao je bio izbačen. Izbacen iz Solona. Onda je otišao u Bereje. I Miro, ti znaš, Berejci su bili pametni, pobožni. I oni su htjeli čuti Božju riječ. I oni su istražili u Božoj riječi sve što Pavao njima je propovjedao. I opet Pavao je usnovao crkvu tamo. Filipaj, u Solonu i u Bereji. Ali opet, neki bezbožnici iz Soluna su došli u Bereju i počeli su puno probleme za Pavla. I zbog toga Pavla je bio izbačen iz Bereja. Završio je u Atini. I dok je bio dole u Atini, Pavao je počeo razmišljati o tim ljudima, tim mladim kršćanima u Solonju. I zbog toga Pavao je poslao Timoteja provjeriti kako su bili te kršćane u Solonju. Kako znamo, trećeg poglavi mi čitamo prvi stih. Zato ne mogo smo više podnositi i nao mi smo sami ostati u Ateni, a posla smo Timoteja, svoga brata i Božjega suradnika u Kristovo evanđelu, da vas utvrdi i obodri u vašoj vjeri. Timotej je provjerio. Dok Timotej je bio tamo u Solonju, Pavao je otišao iz Atene i malo dolje i završio je u Korintu.
I tamo Timotej se vratio i rekao je Pavlu sve o tim krštinima u Solonu. Kako to znamo, čitamo 6. stih. A sad, kad se vratio Timotej k nama od vas i izvestio nas o vašoj vjeri i ljubavi, te da nas se svakda ugodno sjećate, želeći nas vidjeti kako i mi vas, utješili smo se, braćo, zbog vas u svojoj bjedi i nevolji, vašom što? Vjerom. Zaista Pavel njima je rekao, sad živimo kad vi stojete u Gospodinu. Jer kakvu zahvalu možemo uzvratiti Bogu za vas, za svu radost kojim se radujemo zbog vas pred svojim Bogom. Noću i danju molimo se najgorljivije da vidimo vaše lice i da nadopunimo ono što je manjkavo o vašoj vjeri. So, vi razumijete kontekst. Pavel on je imao strah za njih. Bio je s njima, osnovio crkvu tamo u Solonu, ali bio je izbačen iz Solona. I onda kad je završio Atenu, pošalio je Timoteju, provjeri kako se ti kršteni tamo. Timotej se vratio, Pavel onda je bio u Korintu, i kad Pavel je čuo tu vijest od Timoteja, kako su ti kršteni bili tamo u Solonu? Kako su bili čvrsti u vjeri? Pavel je bio presretan. To je isto tako, nisam bio s vama 9 mjeseca zbog moje operacije. I kao pastor imao sam strast za vas. Bojao sam se za vas. Ali kad sam se vratio i vidim da opet imate žeđ kao prije Božjom riječi, pun radosti sam. Pun radosti. I kad Pavel je čuo tu vijest, onda je napisao u sili Duha Svetoga ovu poslanicu Solimljanima, Pavlova druga poslanica u sili Duha. Njegova prva poslanica je bila Galatima, njegova druga je Solimljanima. I čitamo kako je počeo ovu poslanicu. Prvog poglavlja, prvi stih. Pavao, Silvan i Timotej, komu? Crkvi Solimljana, u Bogu Otcu i Gospodinu Isusu Kristu. Milost vam i mir. Od početka on je napisao, ja znam, vi ste Kristovo crkvo. I onda gledaj što on je rekao njima. Zahvaljujemo Bogu svakda za sve vas, spominjući se vas u svojim molitvima. Sjećamo se bez prestanka vaša što? Djelotvorne vjere. Požrtvovne ljubavi i ustrajne nade u Gospodine našega Isusa Krista pred Bogom i Otcem našim. Naravno, to je bila prava crkva. Njihova vjera je radila. Njihova nada je bila strpljiva. Okay? Bili su pravi kršćani. Zašto? 4. stih. Znamo, braćo ljubljeni od Boga, za vašu što? Izabranost, naravno, to se zove crkva. Ljudi koji su izabrani, otkupljeni, preporođeni od Boga. Crkva nije mnoštvo, crkva je ljudi koji su spašeni. Jer kako si ne znao, Pavel, da su bili izabrani? Jer naše evanđela, 5. stih, nije došao k vama samo u riječi,
nego i u sili i u duhu svetome i u mnogoj punini. Kao što znate, kakvi smo bili među vama zbog vas. Vi se ugledaste u nas i u gospodina primivši riječ u velikoj nevolji, s radošću duha svetoga. Tako da vi postadoste uzor svima vjernicima u Makedoniji i u Ahaji. Zaista, od vas je odjeknula riječ gospodnja, ne samo u Makedoniji, Ahaji, nego se je po svakom mjestu razglasila vjera vaša u Boga. Tako da nam ne treba ništa govoriti. Oni najma obavljaju o nama, kako smo k vama došli i kako ste se obratili k Bogu od idola, da služite Bogu živomo i istinotomu. I čekate njegova sina s nebesa, koji ga uskrisi od mrtvi Isus, koji nas izbavlja od budućega gneva. Recite mi, ova poslanica, Pavel, bio je sretan ili nesretan? Bio je pun radosti ili gnevan? Boj, kad Pavel je čuo tu vijest od Timoteje, Pavel je počeo u sili Duha Svetoga napisati ovu poslanici. On je bio presretan. Zašto? Ti vjernici su bili pravi vjernici. Ta crkva, mala crkva tamo u Solunju, ali bila je prava crkva. So, na početku, prvo poglavlje, Pavel je bio zahvalan Bogu za njih. Ali onda, drugo poglavlje, Pavel se trebao obraniti svoj karakter i svoje ponašanje dok je bio tamo i kad je osnovao tu crkvu. Zašto? Ti ne božnici ljudi koji su ga izbacili iz Solunja i onda iz Bereje, vratili su se. I počeli su govoriti sa tim kršćanima tamo. Gdje je tvoj apostol? Zašto je otišao? On se ne brine za vas. Došao je, tražio je novac. On nije pravi apostol. On je lažljivac. I tu Pavel se trebao obraniti svoj karakter i ponašanje. Nikako to znamo. Možete podcrtati neke riječi. Prvi stih. Samo doista znate, ali vi vidite, samo doista znate. Drugi stih. Kao što znate. Četvrti stih. Nego Bogu koji ispituje naša srca. Peti stih, kao što znate, peti stih, Bog je svedok. Osmi stih, spominjete se. Deseti stih, vi ste svedoci. Jedanaesti stih, znate. Da li vi vidite? Hello? Molim vas. Sretan sam zbog toga što sam čuo od Timoteja o vama. Ali isto tako sam čuo da neki ljudi su govorili protiv mene. Su htjeli srušiti moj karakter, moju reputaciju. Čuo sam što oni su vama rekli o meni. Hello? Samo doista znate kako sam bio s vama. Kao što znate, dok sam bio s vama, Bog je svedok, vi znate, da li vi razumijete kontekst.
I danas i sljedeći put mi ćemo vidjeti kako Pavao njima je rekao prvi stih. Hello? Vi mislite da ono što ovi pogani kaže o meni i židovi, to je istina? Nije. Samo pogledajte svoje živote. Što se dogodilo dok sam bio tamo? Prvi stih. I onda drugi stih, on će njima reći, pogledajte naše života dok smo bili tamo s vama. Treći stih, pogledajte našu poruku dok smo bili tamo s vama. Samo doista znate. I onda četvrti stih, pogledajte naše motive. Bog je svedok, kao što znate. I onda peti i šesti stih, pogledajte naše metode. Spomenite se. Da li vi razumite kontekst? Slušajte sada. Kad želite nešto učiniti za Boga i za Božju slavu, trebate očekivati da će netko ili puno ljudi, oni će imati jedini cilj, ubiti vaš karakter prema drugima. Ubiti vašu reputaciju prema drugima. Zašto? Oni to rade u sili đavla. I što vi radite je u sili Duha Svetoga. Kako ćete se obraniti vaš karakter, vaše ponašanje? Kada? Ne ako, nego kada ljudi dolazi protiv vas. Mi ćemo vidjeti kako je Pavao, kako se obranio svoj karakter. On njima je rekao, pogledajte, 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 vi znate. Dok sam bio s vama. Pavlova obrana je bila. Pavlovo karakter dok je bio s njima. Što to znači? Trebamo izgraditi Kristov karakter prije nego ljudi dolazi protiv nas. Zašto? Onda naša obrana je što? Vi znate. Ali, ako ljudi dolazi protiv nas i onda nakon toga želimo izgraditi naš karakter, bit će prekasno. Nemamo dokaze. Onda nećemo moći njima reći, vi znate, Bog zna, Bog je svedok, vi ste, spomenite se, da li vi razumijete? So, da li je netko počeo srušiti ili ubiti svoj karakter sada zbog toga što vi radite za Boga? Sada je vrijeme izgraditi svoj karakter, da imate dokaze unaprijed, prije nego to počne. Da li vi me razumijete? So, prva stvar, mi ćemo vidjeti, prvi stih, kako se Pavao obranio svoj karakter i ponašanje. Rekao je krštinima tamo, hello,
Pogledajte, gle, ako smo mi licomeri, ako smo tražili novac od vas ili nešto drugo, hello, neću sada doći k vama i neću, you know, hello, hello, hello. Ne, samo pogledajte svoje živote. Prvi stih. Samo doiste znate, da li vi vidite što mi je rekao? Braćo, da naš dolazak k vama nije bio što? Uzaludan, podcrtajte tu riječ. Ta riječ na grčkom je kenos. Ta riječ znači isprazne, bez cila, bez značenje. Izgleda da ljudi koji su bili protiv Pavla su rekli tim kršćanima u Solomnju, a Pavel, gle, došao je, ostao je nekoliko vreme i onda je otišao. Otišao je tamo i vamo i tražio je novac. Gle, dok je bio s vama, uzalud je bio. I Pavel je rekao tim kršćanima, hello! Samo doista znate, braćo, pogledajte vaše života, da nas dolazak vama nije bio kenos. Naprimjer, prvog poglavlje. Hello, pogledajte. Vaše, treći stih, djelotvorne što? Vjere. Pogledajte vaše požrtvone ljubavi i vaše ustrajne nade u gospodine našega Isusa Krista. Pogledajte peti stih, kad smo došli, jer naše evanđelje nije došlo k vama samo u riječi, nego i u sili i duha svetoma. I u mnogi punini, kao što znate kako smo bili među vama zbog vas. Pogledajte šesti stih. Vi se ugledaste u nas i u gospodine primivši riječ u velikoj nevoli s radošću Duha Svetoga. Pogledajte vaše života, sedmi stih, tako da vi postade se što? Uzor svima vjernicima u Makedoniji i Ahaji. Pogledajte vaš život. Osmi stih, od vas je odjeknula riječ gospodnja, ne samo u Makedoniji, nego se je po svakom mjestu razglasila vjera vašu u Boga. Pogledajte vaše živote, deveti stih, kako ste se obratili k Bogu od idola, da služite Bogu živimo u istinomu i čekajte njegova sina s nebesa koji ga uskrisi od mrtvi, Isusa koji nas izbavlja od budućeg gnjeva. Drugog poglavi, prvi stih, sami doista znate, braćo, da naš dolazak k vama nije bio kenos. Da li vi razumijete? Prvi način kako se Pavao obranio svoj karakter i ponašanje, kad ti lažni učitelji tamo u Solniju su počeli ubiti, htjeli su ubiti Pavlovov karakter i ponašanje. Rekao je tim kršćanima, pogledajte vaše živote. Prije nego smo došli, bili ste mrtvi prema Bogu. Gle što se dogodilo. Čekaj, došli smo? Kao licomeni, došli smo, tražili novac od vas. Došli smo tražiti neki seks ili nešto od žene. Hello, pogledajte vaš život. Oh, meni se sviđa ovo. John Bunyan,
On je napisao Pilgrim's Progress. Gle što on kaže. Ukoliko je moj život, što? Bezplodan. Nije važno tko me hvali. Ukoliko je moj život plodan, nije važno tko me kudi. Pogledajte vaše živote. Da li vi razumijete? Kako se Pavao obranio svoj karakter i ponašanje? Gledaj ovaj plod. Vi to znate. Nije važno tko me kudi. Ja mislim, to je nešto posebno za vas, za nas isto. Ha? Kad vidimo plodove, što Bog nam daje. Imamo naše dokaze. I možemo reći ljudima koji su počeli, možda ovi lažni učitelji su pravi. No. Samo pogledajte vaše živote. Gdje ste bili? Bez Boga. I gdje ste sada zbog Boga? Da li vi razumijete? To je bio prvi način. Drugi način. Pavel njima je rekao, pogledajte naše živote dok smo bili s vama. Drugi stih. Opet prvi stih i onda drugi. Samo doista znate, braćo, da naš dolazak vama nije bio kenos. Nego, što? Stradavši, podcrtajte tu riječ. Nego stradavši prije i pretrpjevši, što? Pogrde, podcrtajte pogrde. Gdje? U Filipi. Kao što znate, da li vi vidite? Kao što znate, od vas živi smo se. Podcrtajte to. U svome Bogu propovjediti vama Bože evanđele uz veliku što? Borbu, podcrtajte borbu. Možemo pogledati na grčkom. Gle, Pavao njima je rekao, mi smo stradali, što? Našli. Ta riječ na grčkom, propasko. To znači okrutno, tjelesno zlostavljanje. Vi to znate što se dogodilo s nama dok smo bili u Filipu, jel? Nego stravaši prije i pretrpjevši što? Pogrde na grčkom, hubricu, hubrico. To znači javan, gled i motivan stid. Vi znate što se dogodilo dok smo bili u Filipu, prije nego smo došli k vama u Solun. Vi znate, nego stradavši prije i pretrpivši pogrde u Filipima. Kao što znate, ali bez obzira što, odvaži smo Božju reč. Odvaži smo paresija, to znači sve rečeno, ništa presučeno. Mi smo vama propovjedili sve, bez obzira što se dogodilo nama, tjelesno i emotivno, prije nego smo stigli
kod vas. Odvažismo se u svome Bogu propovjediti vama Božje evanđele uz veliku što? Borbu, riječ na grčkom je agon, agonija. Očajnička borba na život i smrt. O čemu je Pavel govorio? Možemo provjeriti točno što se dogodilo u Filipima. Djela apostolska, 16. poglavlje. Sad ćemo vidjeti. Znamo da je Pavel sa Silvanom i Timotejom počeli su Pavlovo drugo misijansko putovanje. I znamo da Pavel je imao viziju. 10. stih, nakon tog Pavlova viđenja, odmah smo nastojili otputovati u Makedoniju, jer smo bili uvjereni da nas Bog zove da im propovjedamo evanđele. Super! So, Pavel je prvo stigao gdje? U Filipima. I gle što se dogodilo. Pavel je propovjedao Božju riječ i gle što se dogodilo. Mi čitamo da jedna žena, 14. stih, je slušala Božja riječ i ova žena je bila bogobožna, bojažna žena po imenu Lidija, trgovkina Grimizom, rodom iz grada Tijatare. Ona je sa velikom pažnjom slušala Pavlove riječi, jer je Gospodin otvorio njezino srce. Žena je bila spašena. Možete zamisliti, Pavel, Silvan, Timoteju, prvi put u Filipna. Wow! Ovdje je super za nas. Bravo, Makedonija, ha? I ne samo to, i kad je bila kršćena, ona i njezina kuća zamolili govoreći, ako mislite da sam vjerna Gospodinu, uđite u moju kuću i ostanite. Natjerili nas je da prihvatimo. Crkvena kuća kod Lidije. So, sve je izgledao dobro, je? Na početku. Hajmo dalje, 16. stih. I odgodi se, kad smo išli na molitvu, da nas je susrela neka robkinja koja je imala što? Vračarskog duha, demona. Te je vraćanjem donosila velik dobitak svojim gospodarima. Ona se prilijepila uz Pavla i nas i vikala je, ovi su ljudi sluge Boga svevišnjega koji vam navješćuju put spasenja. Činila je to mnogo dana, a Pavlu to dodija, okrenu se i reče duhu, zapovjedam ti u ime Isusa Krista da izađeš iz nje. I izađe u taj čas. Ta demon je otišao iz nje i to znači što se dogodilo s njom. Bila je spašena. Duh Sveti je došao. So, gled na početku u Filipnom. Lidija, njezina obitelj su bili spašeni. Ova robkinja je bila spašena. Bravo, Makedonija! Ne vaš. Gle što se dogodilo. 19. stih, a kad vidješe njezini gospodari da im nestade nada u dobitak, uhvatiše Pavla i Silu i odvukoše i na trg pred
poglavarstvo. Dovedoše ih gradskim poglavarima i rekoše, ovi ljudi koji su židovi bune naš grad i propovjedaju običaje koje mi ne smijemo ni primiti ni vršiti jer smo Rimljani. I sleže se mnoštvo protivni, a glavari im stragaše haljine i zapovjediše da išto i šibaju, hello, propasko. Nakon što im dadoše mnogo udaraca, baciše i u tamnicu i zapovjediše tajničaru da ih dobro čuva. Primiši takvu zapovjed, on ih baci u najdublji predio tamnici, a noge im stavi, gle, u klade. Ovako su bili tamo, njihove noge su bili ovako. I možete zamisliti cijelu noć što se dogodilo. Nisu mogli znati. Propasko u Filipnja prije nego su stigli u Solun. Hajmo dalje. 25. stih. U ponoći su se Pavao i Sila žalili su se prema Bogu. Zašto si nama, nas poslao u Makedoniju? Ne. Gle, Pavao i Sila molili i slavili pjesmom Boga. Wow. A sužni su i slušali. Wow. A odjednom se tako snažno potrese zemlja da se uzdrmaše temelji tamnice. Odma se otvoriše sva vrata i svima spadoše okovi. A kad se probudi tamničar i vidje otvorena vrata tamnice, izvadi mač i htje se ubiti misleći da su sužni pobjegli. A Pavel povika jakim glasom, ne čini sebi nikakva zla, jer smo mi svi ovdje. On zaiska luč, uljeti i dršćući pade k nogama Pavla i Sile. Izvede Ivan i reče, gospodo, što trebam činiti da se... Wow. A oni rekoše, vjeruj u gospodina Isusa i spasit će se ti i tvoja kuća. I navjesili su gospodinu riječ njemu i svima koji su bili u njegovoj kući. Wow. On i uze k sebi u onaj čaš noći i opra im rane. I onda valda se istom vodom i krsti se odmah. On i sva njegova kuća. Tada ih uvede u svoju kuću, postavi im stol i radovao se je sa svom kućom što je povjerao u Boga. Wow. Lidija je bila spašna, njezina kuća, ta rovkina je bila spašna, ovaj tamničar i njegova obitelj su bili spašni. Možete zamisliti, crkva u Filipnja, bez obzira što se dogodilo, okrutno, tjelosno zlostavljene. Ali gledaj, 35. stih, kad je svanulo poglaše glavari likotore, govorići, pusti one ljudi. Tamničar kaze to Pavlo. Poslaše glavare da budete pušteni. Sad dakle izađite i idite sa milom. Ali im Pavao reče, nakon što su nas, hello, rimske građane, pažno molim vas, bio je protiv zakon udariti.
bez suda. Oni koji su bili rimske građane. Bez suda. Rimske građane. Pogrde. Hubrico. Javan što? Ali im Pavao reče 37. stih, nakon što su nas, rimske građane, kaznili, bit će vanjim javno bez istrage, gubrico, i u tamnicu nas bacili, sada nas hoće tajno protjeriti? Ne tako, nego sami nekad dođu i nekad nas izvedu. Kad liktori javiše te riječi glavarima, uplašiše se čusi da su rimski građani. Oni su došli, ispričali im se, zatim su ih oslobodili, zamolovši ih da napustite grad. I kad izađoše iz tamnice, dođoše k Lidije, crkvi, i vidiše braću, osokoliše i otiđoše. I onda nakon toga, nakon što Pavel je doživio prospako, hubrico, onda 17. poglavlje, preko Amfivla i Apolonija stigoše u Solun, gdje je bila židovska sinagoga. Možete zamisliti, taj put od Filipa do Solun, to je 100 miles. 160 km. Pješice. Sjećate kad je bio u zatvoru? Možete zamisliti kako je hodao nakon toga. I ne samo to, kad je doživio to. Ali bez obzira, kad je stigao u Solun, gle što se dogodilo. Drugi stih, i Pavel po običaju uđe k njima i tri subote raspravio je s njima na temelju što? Pisama, gle, presija, sve rečeno, ništa presušno. Možete zamisliti, možda, mladi Timote, kad je vidio što se dogodilo, Pavlu i Silvanu, dok su bili u Filipiju, možda Timotej na putu do Solunju. Hej, Pavel, samo polako, nemoj puno propovjediti. Sjeći si što se dogodilo zbog Bože riječ. U Filipinu, Pavel, polako. Ali Pavel nije bio polako, bio parecija. On je propovjedao Božju riječ. Samo Božju riječ i sve u Božoj riječi. To se zove parecija. Sve rečeno. Dajmo dalje, treći stih. Pokazivao je i dokazovao, trebalo je da Mesija trpi i uskrsne od mrtvi. Ovaj Isus, kojega ja vamo propovjedam, jest Mesija. I neki se od njih uvjeriše i pridužiše se Pavlo i Sili. I od bogobojažni pogana veliko mnoštvo i od uglednih žene nemalo. Crkva je počela tamo u Solonju. Ali gledaj što se dogodilo. Peti stih, a zavidni židovi užeše neke zle ljude s ulice i sabraviši četu. Uzbuniše grad i napadoše Jasonovu kuću. Mladi vjernik, mislili su da Pavel je ostao tamo i stadoše tražiti da i izvedu pred narod.
A kad i ne nađoše, dovukoše Jasona i neku braću pred gradske poglavare vičući. Ovi što uzbuniše sav svijet, dođoše i ovamo. Jasen ih je primio. I oni svi rade protiv carskih odreba ga, govoroći da ima drugi kral Isuse. Tim riječima uznemirili su narod i gradske poglavare, ali su i oni pustili nakon što su od Jasona i ostali uzeli što? Jamčevu. Pavao je trebao ići odmah iz Solonija. Kako to znamo, 10. stih. A braća odmah noću odvedoše Pavla i Silu u Bereju. Dosavši onama, uđoše u židovsku sinagogu. I ovi su bili, što Miro, plemeneti od oni u Solomu. Je primiše riječ svim srcem i svaki su dan ispitivali pisma. Je li to tako? I povjerovaše, opet, nova crkva. Mnogi od njih i od ugledena žene Grkina i od moškaraca nemalo. Ali gle, 13. stih, i kad doznaše židovi Solunja da Pavao i u Bereji propovjeda Božju riječ, dođoše i onoma, te podigoše i pobuniše noše. Braća onda odmah odvedoše Pavla k moru, a Sile i Timoteju ostadoše onda. Pratioci dovedoše Pavla do Atene i dobiviše od njega nalog za Silu i Timoteju da dođu k njemu, što brze vratit će se. I gle, dok je Pavao bio u Atenu, prije smo čitali, Silvan i Timoteju su došli i Pavao je rekao Timoteju, molim te, provjeri kako su te kršćene tamo u Solunju. Timoteju je otišao, Pavao je stigao dolje u Korint i kad Timotej se vratio, dok je Pavao bio u Korint, Timotej mu je rekao, Pavle, ti mladi kršćeni u Solunju, bez obzira kako njima je teško sada, oni su okej. Čvrsti su u vjeri. I zbog toga Pavao je napisao prvo Solunjanima. Hajmo tamo. Da li vi razumijete ovaj kontekst? So, prva Solunjanima, nakon što Pavao je zahvalio Bogu prvog poglavlja za te kršćene tamo, onda drugo poglavlje, Pavao se trebao obraniti svoj karakter i ponašanje. Zašto? Ti ljudi koji su bili protiv Pavao su počeli potresati te mlade kršćane tamo u Solunju. I zbog toga, prvi stih, Pavao njima je rekao, pogledajte vaše živote, samo doista znate, braćo, da naš dolazak vama nije bio što? Uzaludan. Kenos. Pogledajte vaše života. Drugi stih. Onda pogledajte naše života. Živote. Nego, stradavši. Hello, gle. Propasko. Prije i pretrpivše što? Pogrde, hubrizo, javan, motivan stid. Gdje je Pavao? U Filipima. Da li vi sada razumijete kontekst? Ali gle, on njima je rekao, kao što znate, odvaži smo se. Od Filipa došli smo k vama. I bez obzira što se dogodilo k nama tamo u Filipu, odvaži smo se, Paresio. Propovjedili smo
sve u Božoj reči. Odvaži smo se u svome Bogu propovjediti vama Božje evanđele uz veliku što? Agon. Vi mislite da oni ko želi ubiti, srušiti moj karakter, moje ponašanje? Prva stvar, pogledajte vaše živote. I onda pogledajte naše živote. Vi znate, braćo moje, što se dogodilo meni dok sam bio u Filipi. I onda 160 km sam došao k vama. I bez obzira da sam nosio bol, propovjedao sam Božju riječ k vama. Presija. Sve riječino. Bez obzira da sam doživio agon kod vas. Kako se možemo obraniti naš karakter i naše ponašanje? Pogledajte moj život. John Stott je rekao, ljudi su spremni patiti samo za ono u što u istinu vjeruju. Da li je to istina? Da li je Pavel bio ovako kao kršćani? Slavit ću Krista kad sve mi je dobro. Služit ću Krista kad meni odgovara. Kad ljudi su spremni, kad ljudi su dobri, kad ljudi me primi. Što znači biti vjeran? Što znači biti pobožan? Što znači živjeti za Boga? Boom. Pogledajte Pavlov život. I pogledajte Isusov život. Propasko. Isus. Oh yeah. Hubrico. Oh yeah. Agon. Oh yeah. Parecija. Oh yeah. I zbog toga su ga stavili na križ. Ali to je bio Božji plan. Spasiti ljude, tebe i mene. I dok je Isus bio na tom križu, Bog Otac je uzeo naše grehe i stavio na Isusa. Propasko, hupricu. Ali to je bio Božji plan. Netko je trebao biti kažen za naše grehe. Netko je trebao platiti za naše grehe. Mi ne možemo platiti za naše grehe, ali Bog, druga osoba Svetoga Trojstva, je išao na križ. Taj savršen Bog čovjek, Isus Krist, i On je patio za nas. Bio je kažnjen za nas, umro za nas, ali treći dan kasnije je uskrsnuo za nas. Platio je, potpuno je platio za naše grehe. I Bog nam daje oproštenje grehe, vječni život na dar. Zato se to zove milost. Isus je bio spreman patiti za ono u što u istinu je vjerovao. Da On je jedini spasitelj za tebe i mene. Pavao je bio spreman patiti za ono u što u istinu je vjerovao.
i zbog toga što on je učinio za Boga, nije bio kenos uzalud. Što u nama? Kako ćemo mi biti kad doživamo propasko ili hubrico ili agon? Naš karakter će biti pokazanje. Tu. Jednostavno je reci dosta mi je. Preteško mi je, nije fair meni. Dijete može to reći. Ali pravi čovjek, pobožan ili pobožna čovjek, kaže, spreman sam, spremna sam patiti za ono u što u istinu vjerujem. Vjerujem da Isus je jedini spasitelj. Bez Isusa pakao. Ja to znam, ja to vjerujem i bez obzira koliko moram doživjeti propasko, hubrico, agar, ja ću propovjediti Božju riječ, parecija. Sve rečeno, ništa presuđeno. I nadam se da ćete biti uz mene. Da ćemo slaviti našeg Krista, Isusa Spasitelja. I mi ćemo pokazati naš karakter, naše ponašanje drugima. I onda kad oni dolazi protiv nas, te ljude, i oni će doći u sili đavla, bit ćemo kao Pavel. Hej, ljudi moji, samo pogledajte vaše živote. I onda samo pogledajte naše živote. Amen.